Bili ste u Rusiji, ne znam nešto. Jeste. Ja sam radio u Rusiji za predsjedništvo Rusije. Rasijski, znači, predsjedništvo Rusije. Za kojeg predsjednika? Za predsjednika Jelcina. Ja sam radio, znači, od 94. godine ja sam počeo rad za predsjedništvo Rusije. Znači, za njega sam radio. Znači, oni su mene kao čovjeka iz Bosne i Hercegovine. Kad sam prošao, znači, tu Rusiju i njihov FSB, tad njihov zvani, znači, prihvatili kao čovjeka da sam dobar čovjek. Pustili me da radim te sve one objekte njihove u Rusiji, ali njihove ja objekte ne smijem objaviti koje sam ja radio bez njihovog odobrenja. Nek se meni njihov obrati, ili ja se obraćam na ruskom jeziku, može prvo ću na naše javnosti kazat, Vladimiru Putinu da kažem, on je bio FSB-šnik, da narodu kažem šta je to FSB, to je poput našeg ministra Radončića. Znači, ja sam radio za predsjedništvo, on je bio kod naš ministar Radončić, Putin. I ja sam, znači, njemu objekat njegov pripremio za njegovu kancelariju. Taj objekat nismo završili do kraja, završio je ga neko drugi i on je kazao kome je potrebno. Kaže, Solo, ovim riječima govori, možda se on sjeća mene, možda i ne sjeća, on je bio kod FSB-šnik, da kažem, i možda i Radončić, naš ministar, ima dosta koji ljudi prolazi kroz njegove ruke koji se pozdravljaju. Ne mora se svi usjetiti. I kazao mi je, Solo, vidimo se u Kremlju. Ovaj objekat ko sad bude dolazio, neka sebi dotjeruje. Ne bi ja po svome planu, pa da on sutra dođe da ponovo opet ruši, da se troši taj materijal, da se slabi Rusija. Znači, nek on napravi po svome planu, kako mu odgovara. I ja sam mu se zahvalio, oni su meni sve za ovaj platili. I kazao sam, Vladimirović Putin, tebi svaka čast, moja ruka i tvoja ruka. Ti si čovjek taj koji nešto vrijediš za taj narod. Ali samo da ti kažem, Boris Jelcin je priprema se za operaciju i slabije. Ota operacija je njemu rađena u bolnici CKB. Otu pred operaciju ja sam njemu radio taj objekat pripremu gdje će dočekat te strance doktore. Centralna, znači bolnica na Rubljovki nalazi se. Da vam to kažem. I zamolio sam ga. Gdje radi nako ko što je radio Jelcin, ako moraš raditi bolje za svoj narod, radi bolje, a ja ću te uvijek gdje budem dao intervju falit i da te Allah nagradi sa svoje strane i od mene što ono kažu. Da je ovako za kraj jedna poruka. Jeste, i kazao bi, znači, našom narodu, imamo i mi tri zlatna predsjednika imamo. Nemojte kaljati nikad nikoga, ni naše predsjednike. Teško je biti predsjednik, ja vam to mogu kazati. Koji sam bio blizu predsjednika na 20 metara Jelcina, nisam mogao se sa njim rukovati. S Putinom sam se rukovao, koji je vodio milijonske, 300 i nešto miliona ljudi, pa je izdržao, što kažu. A u nas su tri, ali njega nije niko kaljio, njega su podržavali. A naša tri predsjednika, kako i mi kaljamo, ne mogu od 2 miliona i nešto naroda da pomognu, zato što ga kaljamo, on što bi trebao dobiti pomoć od koga, onaj kaže nisi u redu, a čovjek je u redu. Ne moramo mi, mislite, evo što ono kažu, ja s ovog mjesta govorim, da bi slučajno što ono kažu rekli da budem predsjednik, ja bi se zahvalio, nije to lako biti predsjednik, hvala vam. Bio ovo ovako nastavio dalje pomagat, i pomagat ću, što kaže do zadnje kile, do zadnjeg peninga, što kaže Rus, pa sljednje kapeke, znači davat ću.